Vladimir Putin u svom je nedavnom obraćanju parlamentu i naciji ponovno kazao da Zapad mora osvijestiti da je Rusija nuklearna sila. Kako komentirate ponovno te prijetnje? Dakle, kad imate strpljenja poslušati čitav Putinov govor, onda je veliki dio toga su šifrirane poruke. Pa sam si ja dao truda i probao ih prevesti s hrvatskog na hrvatski. Ne? Dakle, to što on govori je zapravo poruka da će nuklearno naoružanje Rusije i dalje biti središnji dio njegove diplomacije. Odnosno nuklearna ucjena Zapada ostaje centralna točka ruske vanjske politike.